Dobar vam dan, poštovani gledatelji. I ove godine stručnjaci su se okupili u Osijeku na skupu o prirodnom plinu, toplini i vodi. Dok oni razmjenjuju iskustva te prate novine, građane najviše zanima poskupljenje energenata. Kako se moglo čuti, cijene rastu zbog globalnog porasta na svjetskom tržištu, dok vlada ponovno svojim mjerama ublažava taj udar. No koliko će točno računi biti veći, ovisi o distributivnom području. Tako da će cijena za kućanstva, za građane, ostati jedna od najnižih u Europskoj uniji. U Osijeku će vam na našem distributivnom području biti jedna od najnižih cijena, znači to je negdje oko 50 eura, znači po megavat satu kad se sve zbroji distributivna naknada i sve, tako da smo kroz onaj natječaj HERA-e za javnu uslugu koji je bio i gdje smo svi morali zapravo osvojiti ponovo naše kupce, a ponovo se vraćao na GPZ i Međimurje gdje se to nije desilo, mi smo to uspjeli održati i znači cijena će biti minimalna kakva može biti. Zbog vrućeg ljeta i suše ove godine uranila i priprema zimnice. Jedna je to od uobičajenih navika naših domaćica krajem ljeta i početkom jeseni. No pitanje je koliko se i kome danas isplati pripremiti je. Cijene povrća i voća sve su veće, pa i domaća zimnica mnogima postaje luksuz, osim ukoliko nemaju vlastiti proizvod za njenu pripremu. Prije sam puno više pripremala, bila obitelj na okupu, sad su se svi razišli. Za mene i za supruga koliko treba, mislim da mi se ne isplati. Em vremenski, em novčano, a plus toga koliko mi potrošimo, uvijek kupimo. Inače, što mislite sad, kakvi su trendovi? Ljudi uopće prave zimnicu, ne prave zimnicu, stoji isplati, cijene su visoke? Cijene visoke i vjerujem da su nastala moderna vremena, da se to više nikom ne radi. Još ostalo onog starog svijeta koji se drži toga što ne mogu kupovno, nego baš voli imati svoje, ali inače mislim manje više da to svi kupuju. Jel vi pripremate zimnicu za zimu? Ne, sam ciklu, drugo ništa. Ja sam sama muž, to neke ne jede, ne jede krastavce, ne jede papriku, jedemo ciklu i kupus. A se isplati uopće s obzirom na cijene? Isplati se nešto. Jel pripremaju ljudi zimnicu, kao što je to nekada bilo? Ne. Pa sve skupo, šta će? I dok pripremiš, ništa od toga. Kupiš gotovo kad možeš i zdravo. Hrvatska je u Briselu zatražila aktiviranje poljoprivredne pričuve za štete od suše. Riječ je o posebnom instrumentu zajedničke poljoprivredne politike za ublažavanje posljedica izvanrednih kriznih događaja i tržišnih poremećaja, za koje je na godišnjoj razini u proračunu Europske unije na raspolaganju 450 milijuna eura. Gubitak prinosa na pojedinim kulturama je i do 90% tvrde iz Ministarstva poljoprivrede, pojasnivši kako je stradala sjemenarska proizvodnja, zatim više od 270 tisuća hektara zasijanih kukuruzom, sojom i suncokretom. Veslači osječkog Iktusa osvojili su hrvatski kup. Natjecanje je održano u Posedariju pokraj Zadra, a osječki narančasti su od 16 posada, čak s 13 njih osvojili odličje. Bilo je 7 zlatnih, 2 srebrne i 4 brončane medalje. Nastupilo je više od 200 mladića i djevojaka iz 15 hrvatskih klubova. Iktus je bio uvjerljivo prvi s osvojenih 67,5 bodova ispred zadarskog Jadrana koji je skupio 45 bodova. Mogu čestitati našim mlađim veslačima i veslačicama jer su stvarno super posao odradili u Posedarju i ukupno smo kao klub ponovo nakon dugo godina prvaci Kupa Hrvatske. Znači u Posedarju je bilo finale Kupa Hrvatske i ja sam također osvojio prvo mjesto i s time sam potvrdio da mogu očekivati borbu za prvo mjesto i na prvenstvu Hrvatske koje će se uskoro održati na Jarunu. Stigli smo do prognoze vremena. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano i vrlo toplo, u slab do umjeren južni i jugozapadni vjetar. Jutarnje vrijednosti kretat će se od 14 do 17, a dnevne od 27 do visokih 30 stupnjeva.
U subotu će biti umjereno do pretežno oblačno i svježije s mjestimičnom kišom ili pljuskovima koji mogu biti obilniji. Zapuhat će umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar. Jutarnje vrijednosti bit će od 15 do 18, a dnevne od 21 do 24 Celzijeva stupnja. Bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.